Sve nazočne srdačno pozdravljam, evo ja osobno, evo u ime Instituta za novu evangelizaciju Sveti Ivan Pavao II, a onda su organizatori će poslije mene uzeti riječ, ne, a kako što vidite, to je Matica Hrvatska, Odsjek Osijek, kao i Filozofski fakultet Sveučilišta u Osijeku, Odsjek za odjel za hrvatski jezik, te ovaj institut koji moram biti meni malo nepoznat, ne, Andizet, ne, koji se bavi, evo ovako, jezičnim pitanjima, ako se ne varam, ne, ne sam... Jezičnim, evo nam ravnoteljica... Pa će onda i ona svoje objasniti, ne, da. Mi smo imali u korizmi, evo, imali smo korizmene tribine srijedom, koje su završile i drago mi je da nakon toga možemo započeti jedan novi ciklus tribina, koji je više posvećen hrvatskom jeziku, jezičnim pitanjima i našim korijenima, a to je glagoljica. Možda malo osobno, ja sam se prvi put susreo s glagoljicom 1985. Tad smo u Đakovu obilježavali 1100 obljetnicu smrti Svetoga Metoda i tada je naš pokojni profesor Grujić nama ponudio učenje glagoljice kao izborni predmet. Ne? Pa jedna skupina nas, jedan semestar se upoznavala sa slovima i sa povješću glagoljice. Ono što ovdje bi samo interesantno želio reći, naša hrvatska kultura duboko proizlazi iz religioznosti. Pa čak i naša pisma. Glagoljica, koja pobeda i neke neće vezane u Svetoga Metoda, koji je bio sirmijski metropolit. On je bio biskup današnje Srijemske Mitrovice, odnosno današnje Srijemske biskupije, a kako su đakovački biskupi godinama nosili titulu đakovačkog i srijemskog biskupa, tako da, evo, nadbiskup Srakić je bio praktično ovo sad zadnji srijemski biskup, jer 2008. godine je srijemska biskupija postala samostalna i sad je srijemski biskup Đuro Gašparović. Ali zašto je Sveti Metod je vezan uz naše krajeve. Prema tome, on je djelovao našim područjima i bio je biskup ovih krajeva. A o Čirilici ja isto neću previše govoriti, koja je vezana uz Konstantina, ovoga filozofa, svjetoga Čirila, na tome opet iz kruga njegovih učenika i opet je vezana uz crkvu i uz crkveno djelovanje. Ono što je jako interesantno naglasiti, da li su nam pisma, da li smo mogli svoju vjeru izražavati na narodnom jeziku. Jedan kuriozum, dok je u cijeloj katoličkoj crkvi se molilo latinski, jedini su Hrvati imali privilegij da smiju slaviti liturgiju na staroslavenskom jeziku. I kada se 1965. godine uvodio narodni jezik u cijelu crkvu, onda su kardinali molili da naši svećenici imaju tu staroslavensku liturgiju i da oni čuju kako zvuči misa na narodnom jeziku. Jer smo mi jedini imali taj privilegij u cijelokupnom katoličkom svijetu. A ta baština nam potiče od Svetoga Metoda i od Svetoga Čirila. Sada je uistinu mi radost da mi kao Institut za novu evangelizaciju započinjemo upravo evo govorom o glagoljici, govorom o toj dvojici velikana, naših svetaca, Svetoga Metoda i Svetoga Čirila. Sveti Čiril je umro u Rimu, on je se zamonašio i zanimljivo je da njegov grob i crpu u kojoj on sahranjen, Svetoga Klementa Rimskoga, da je upravo dao obnoviti biskup Štrosmajer. Tako da i opet smo vezani s našim krajevima uz njegov grob u Rimu i svaki kogod hodočasti odavde u Rim, barem ako su pod vodstvom naših svećenika, onda obavezno odemo se pomoliti i na grob Svetoga Čirila u baziliku Svetoga Klementa Rimskoga. Evo, toliko za početak od mene, da previše ne dulji, a osobito mi je čast pozdraviti i evo današnje naše izlagače, profesoricu doktoru znanosti Jasnu Horvat, potom izvanrednu profesoricu doktoricu znanosti Milicu Lukić i gospođu Veru Blažević-Krezić, znanstvenu novakinju asistenticu na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Osijeku. Evo, dobro nam svi došli, ne, i nadam se da ćete se ugodno osjećati i da ćemo svi se ovako napunjeni novim spoznajama i saznanjima radovati eto našim korijenima i našoj prošlosti.
dame i gospodo, hvala profesor Dugoviću na lijepim poticajnim riječima i lijepoj molitvi. Vi ste naš domaćin ovdje što se tiče prostora, a mi smo vaš domaćin Matica Hrvatska što se tiče odjela za Maticu Hrvatskog organizatora današnjeg predavanja. Dakle, doista odjel za hrvatski jezik Matice Hrvatske i u Osijeku, i u Zagrebu, i u drugim velikim hrvatskim gradovima, od svih odjela koji se u Matici nalaze, rade, funkcioniraju, naravno da je ipak najznačajniji i najvažniji. Više od 170 godina Matica Hrvatska skrbi o hrvatskom identitetu, promicanju hrvatske kulture i hrvatskog jezika. Danas, ulaskom u zajednicu od 568 milijuna ljudi, očito da njena uloga nije prošla, već postaje, čini mi se, još važnija. I današnje predavanje odjela za hrvatski jezik Ogranka Matice Hrvatske u Osijeku, pod nazovom Glagoljica Rediviva, nova jezično-kulturna paradigma, jest prilog tome. Osim toga, čast mi je naravno pozdraviti prvi puta i kao pročelnicu, novu pročelnicu odjela za hrvatski jezik Ogranka Matice Hrvatske u Osijeku, izvanrednu profesoricu Milicu Lukić, koja preuzima tu ulogu nakon profesora Branka Kune, koji je to doista vrijedno radio nekoliko godina. Sada Milica preuzima paradigmu, vjerojatno će i njezin rad biti itekako zamijećen u osječkim kulturnim krugovima. Pa vam se ja i na tome zahvaljujem i Milice čestitam što si se prihvatila ovako zahvalno posle. Hvala lijepo i izvolite. Dragi prijatelji, zahvaljujem vam što ste odlučili ovu post-uskrsnu večer posvetiti predavanju o glagoljici oživljenoj. Vjerojatno ste primijetili da smo malo parafrazirali naslov Pavla Ritera Vitezovića Croatia Rediviva, naslov njegova historiografskog spisa, vjerojatno vam svima dobro poznatoga. Zašto smo to učinili? Učinili smo zato što živimo u postmodernističkom vremenu u kojemu nam je dopušteno igrati se, u kojemu je dopušteno igrati se tradicijom i graditi na onome što je tradicija. Dakle, mi danas pokušavamo i zapravo cjelokupnim svojim radom već godinama pokušavamo promovirati glagoljicu, ne samo kao slavensko, opće slavensko pismo, nego napose kao hrvatsko pismo koje ponovno oživljuje na novi način. Ono sada nije više funkcionalno, ne pišemo njime, ne pišu se na njemu tekstovi, nije pismo naše svakodnevice. Još od 14. stoljeća to je postala latinica. Ali ono može zaživjeti na novi način, može se transformirati u novi kod. Kao što će i današnje predavanje, nadam se, pokazati, glagoljica danas živi i može živjeti kao simbol kulturnog i nacionalnog hrvatskog identiteta, može živjeti kao umjetnički kod. Zato je i naša današnja gošća, hrvatska književnica osječka, profesorica na Ekonomskom fakultetu i autorica nagrađenog romana posvećenog glagoljici Konstantinu Čirilu, Jasna Horvat, kako bi pokazala kako se ove dvije paradigme grle i vole, znanstvena i umjetnička. Kolegica Vera i ja pokušat ćemo objasniti, odnosno dati jedan stručno-znanstveni okvir za koji mislimo da ga je kolegica Jasna uspjela ispromovirati i iskoristiti u svojim romanima. Znači da je uspjela transformirati vrlo zahtjevne, znanstvene tekstove i preoblikovati ih u umjetnički kod i na taj način to drevno hrvatsko i slavensko pismo i zapravo cijelu hrvatsku srednjovjekovnu kulturu i slavensku srednjovjekovnu kulturu proširiti, odnosno pokloniti vrlo širokom krugu recipijenata. Hvala, najljepša hvala. Htjela bih samo istaknuti odmah prije nego krenemo u ovu znanstvenu eksplikaciju
da nam se već vrlo lijepo ovdje materializirala ta znanstvena dionica ili znanstvena paradigma tumačenja glagoljice u vidu profesorice Lukić i materializirala se u vidu ove, dakle, umjetničke dionice koju zastupa profesorica Horvat. Nemalo nas puta o ovakvim svetim prostorima, kako smo i sada mogli čuti u izlaganju profesora Dugalića, nemalo nas puta i prostor i povijest i povijest jednog naroda uspje počastiti takvim jednim suživotom, odnosno jednom mogućom aktivnom komunikacijom dviju jakih struja još na ovome osječkom tlu. I zbog toga je ovaj naš povijesni trenutak u istinu jedinstven, pa ga valja iskoristiti i na sva zvona, kako profesorica kaže, slaviti tu našu glagoljicu, uskrisivati ju, evo, Uskrs nam je bio sada. A kako početi, kako filolog drugčije može početi nego od naslova? Jer za nas je tekstualna stvarnost prije svake druge. Tako da mi kao filolozi uvijek kada tumačimo i neki književno-znanstveni tekst i kada se bavimo ovim dakle, širim filološkim, odnosno jezično-književnim analizama, pa tako i srednjovjekovnih tekstova, započinjemo od naslova. Naslov, obično dakle, u nekakvim analizama se ne zadržavamo se predugo na tumačenju naslova, tek tu i tamo koju rečenicu, koliko on korespondira sa sadržajem nekog izlaganja, no znademo koliko ga je teško oblikovati, pogotovo mi mladi znanstvenici koji se trudimo svojim sinopsisima i kasnije doktorskim radnjama to učiniti, to uistinu nije jednostavan zadatak. Pa je tako i ova glagoljica rediviva, kako je istaknula profesorica Lukić kao najava, dakle nove jezično-kulturne paradigme kojom glagoljica uskrisava u 19., 20. i sada 21. stoljeću, odnosno vremenu postmodernističke stvarnosti. Evo, takva jedna intermedijalna, taj pozivnica, odnosno taj je naslov intermedijalan, multimedijalan, on je problemski, on vrlo, vrlo elokventno i na nekoliko načina, odnosno transsemiotički najavljuje temu ovoga izlaganja i zbog toga je vrlo uspio. Možemo se dalje igrati pa istaknuti da ova pozivnica naravno ima svojega autora, odnosno svojega grafičkog autora, dizajnera i sadržajnog autora, pa reći da nas i na taj način podsjeća na to srednjovjekovno glagoljično pismo koje također ima svoga autora. Tim nekoliko je uposlenih ili aktivnih semiotičkih paradigmi kojima s nama komunicira ovom dakle, vizualnom strukturom pozivnice gdje vidimo rasplesanu dakle, mušku i žensku paradigmu, odnosno čovječuljka, što nas može podsjetiti na povijest alfabeta, odnosno na prve gramatološke podatke o našim slovima, tako je recimo slovo he, odnosno rasplesani čovječuljak, ova glava, dakle misleći pojedinac koji se ovdje nalazi, dakle, raspoločen dvama križevima, podsjeća nas na projektno polje, dakle, projektno polje iz kojega se mogu izvučiti prema novim, dakle, endogenim teorijama o postanku i podrijetlu glagoljice. Sva glagoljična slova, njezini su autori Bugari, o kojima ćemo također nešto reći. Tu su opet, dakle, te uplivi tehnologije, odnosno novih medija, u tumačenje srednjovjekovnih filoloških činjenica, kako mi glagoljica, pokušat ćemo se prema tome odrediti kritički, dakle istaknuti i pozitivne, ali i negativne strane tehnologije u tumačenju, preosmišljavanju tradicije. Vidjet ćemo kako je to jedinstveno uistinu u svim svojim romanima među koje ubrajamo i Azi, ali pod uspjela učiniti profesorica Horvat. I mnogim drugima. I mnogim drugima. Ovdje su nam sada čisto kao primjer izdvojena ova dva. 2016. godina inače je obilježena i novim jednim romanom koji će biti ispromoviran, o tome ćemo čuti nešto malo kasnije. Čisto dakle sad kao nekakav hodogram, kroz teme ovoga izlaganja započet ćemo s ovim znanstvenim okvirom, pokušat ćemo ne biti previše zamorni, odnosno suhoparni s podacima, preko znanstvenog okvira, odnosno tumačenja glagoljice kao jedinstvenog azbučnog sustava koji ima dakle, svoj pravopis, svoje dakle, i ortografske i pravopisne manire istumačene na razno razne načine poznatim i glasovitim glagolskim paleografijama. Posljednja je ona profesora Matea Žagara iz 2013. godine. Dotaknut ćemo se modela, odnosno teorija koje su tumačile njezino ustanovljavanje od onih egzogenih koje uzore postanku glagoljice vide u nekim drugim pismima povijesnim kao što je grčki alfabet, odnosno točno grčka minuskula ili grčki kurziv, preko tih dakle, znanstvenih modela, odnosno strogih znanstvenih činjenica o postanku i širenju glagoljice, dakle mislimo tu i na ove povijesne činjenice, odnosno životopis Svete Braće, pa najstarije sekundarne dakle, povijesne izvore na kojim
kojima se tumači dakle, model širenja velikomoravske misije i glagoljične pismenosti među Slovenima. Preko toga prvoga spleta tema širimo se na drugi splet tema koji uvijek mora biti interdisciplinaran, odnosno sad moramo iskoračiti iz stroge filološke znanosti i početi se družiti dakle, i s teologijom, i s filozofijom, i s lijepom riječju, odnosno s umjetnosti, beletristikom, koji će nam poneviše pomoći profesorica Horvat, ali i s novim dakle, znanstvenim pokušajima tumačenja glagoljice koji su i semiotički, i tiču se marketinga, i tiču se dakle, nekakvih drugih modela njezina preosmišljavanja ili njezina novoga života, pa čak i veza s praslavenskom starinom. I na posljedku vidjet ćemo kako to funkcionira na živom tekstu, ono što zapravo mi filolozi najviše volimo, vidjet ćemo kako to funkcionira u književnim dijelima i projektima naše književnice Jasne Horvat. Molim te sad Jasne da se pridružiš. Dakle, prije nego se uključimo u ovu priču konkretiziranja glagoljice i glagoljske kulture, u jasnim dijelima samo neki temeljni podaci. Zašto smo mi zapravo danas između ostaloga pozvani govoriti o glagoljici? Zbog činjenice da od svih slavenskih prostora na kojima je ona bila službenim pismom, vežući se u staroslavenski kao književni jezik svih Slavena, a mi, dakle, paleoslavisti, znademo da je staroslavenski jezik bio književnim svim Slavenima, bar u jednom trenutku njihove povijesti ili bar na jednom dijelu njihova matična teritorija, a kada je riječ o hrvatskome nacionalnome prostoru, glagoljice i staroslavenski jezik žive na njemu punih 1000 godina. Zapravo i više, ako uzmemo i ovo što mi danas radimo glagoljaškom kulturom, glagoljanjem. Ja sam ovdje navela samo nekoliko još mjesta u Europi na kojima možete pronaći nešto od glagoljice. To su uglavnom grafiti. A svi znademo što su grafiti. Grafiti su uglavnom izraz trenutka, dakle nekakav zapis koji je nastao ponekad slučajno, nekad iz neke velike strasti i tako dalje. Tako da znači tek nekoliko slova, poneka rečenica i tako dalje, možemo pronaći recimo takve zapise u Bugarskoj, u Preslavu Ravnoj i Krvni, u Rumunjskoj čak Basarabu, u Ukrajini, u Novgorodu i Kijevu. Znademo također da su glagoljicom pisali i hodočasnici koji su hodočastili u crkvu Svete Sofije u Carigrad, pa su na kamenom namještaju ostavljali svoja imena. Znademo čak da je glagoljice bilo i u crkvi Svetoga Nauma, u istom minarnom mjestu u Makedoniji, u sastavu jednog ćiriličnog glagoljičnog natpisa. I znademo odnedavna za jedan glagoljični natpis u mjestu Pesača na Dunavu, dakle u Srbiji. Znači 6 lokaliteta, kada bismo zbrojili sve ono što je tamo pronađeno, to ne bi stalo zapravo, ne bismo popunili ni jedan hrvatski epigrafski spomenik. Dakle, i Baščanska ploča je veća od onoga što se može pronaći, dakle, u odnosno u ovim slavenskim prostorima izvan Hrvatske. Dakle, i to je jedan od razloga zašto smo dužni govoriti o glagoljici. Jer prožima našu kulturu punih 1000 godina. Odredila nas je na mnogo načina. Zapravo, cijela hrvatska književnost i cijela hrvatska pismenost započinje djelovanjem hrvatskih glagoljaša. Vjerojatno svi vi ovdje dobro znadete, uglavnom su ovdje studenti, pa to vjerojatno njima već ide i na živce ova priča o Konstantinu, Čirilu i Metodu, ali nije zgorega ponoviti za one koji to ne znaju. Znači, početke staroslavenskog jezika i glagoljice kao prvoga primarnog pisma u staroslavenski jezik imamo zahvaliti dvojici braće Grcima, Konstantinu, Čirilu i Metodu. Ovdje je, čini mi se, profesor Dugalić izrekao jednu herezu za filologiju, a to je da se Čiril vezuje s Čirilicu, ali o tome ćemo poslije.
Dakle, mi znademo točno ko je stvorio glagoljicu. Dakle, Konstantin Ćiril uz sudjelovanje svoga brata Metoda znademo točnu godinu 862. ili 863. dakle druga polovica 9. stoljeća Bizant prije odlaska u misiju među Slavene. Glagoljica je stvorena kao misionarsko pismo, znači njezin zadatak bio je prenijeti kršćansku vjeru nepokrštenim Slavenima. U to vrijeme, znači u 9. stoljeću, jedan dio Slavena već je pokršten. Pokrštavali su ih njemački svećenici i naravno da onda u jednom trenutku, znači knez Rastislav koji vlada u to vrijeme Moravsko, traži pomoć dakle, grčkih misionara koji su sposobni Moravljanima donijeti jezik i pismo koji će biti u skladu s njihovom kulturom. S druge strane, u cijeloj slavenskoj kulturi, a korijeni dolaze iz praslavenske, odnosno staroslavenske, veza naroda i jezika je posebno čvrsta, odnosno neodvojiva je. Pa uopće ovaj naziv Slaveni dolazi od staroslavenskoga slovijene, odnosno oni koji govore istim jezikom, oni koji se međusobno razumiju, koji se istim jezikom sporazumijevaju. Slavenima su svi oni koje nisu razumijeli, oni koji su znači, bili na granicama njihova prostora, ne možemo to zvati državom, tada nije to nego knježevine. Dakle, Njemci njih ne razumiju, oni su za njih Nijemi. Znači, Slaveni od dakle, tih najstarijih vremena, zapravo od svoga srednjovjekovlja, sebe zovu narodom koji slovi i imenuju se riječju, odnosno slovom. Slovo u staroslavenskom jeziku znači ne samo ova riječ koju govorimo i pišemo, nego i ona riječ koja je logos, odnosno ona riječ koja je utjelovljena, odnosno ona riječ koju zovemo drugom božanskom osobom, odnosno Isusom Kristom. Vidjet ćete kada počnemo tumačiti pojedinačna slova koliko to ima logike, koliko zapravo svako slovo predstavlja emanaciju božanskoga, predstavlja neki božanski atribut ili predstavlja dakle, jednog, dakle, onog trojstvenog Boga u kršćanstvu, Boga Otca, Boga Sina i Boga Duha Svetoga. Riječ koju mi danas upotrebljavamo za jezik dolazi od staroslavenske jenzik. Jenzik izvorno znači narod. Tek je sekundarno značenje te riječi jezik. Prema tome znači jezik ne postoji bez naroda koji ga nosi. Stoga, dakle, Slaveni, a onda napose Hrvati, riječ štuju kao ono što ih povezuje u zajednicu, kao ono što predstavlja njihov identitet. Svi narodni preporodi kroz povijest, a koji su bili slavenski narodni preporodi, ticali su se zapravo riječi i u središtu zapravo njihove borbe ili u središtu nekakvoga njihovog posvećenja bio je jezik. Takav je bio i ilirski narodni preporod, takav je bio i slovački narodni preporod i tako dalje. Znači svi slavenski narodni preporodi. Evo, svima nam je dobro poznato također da glagoljica je azbučni pismovni sustav koji poznaje dvije svoje stilizacije ili dvije inačice. Prva je obla glagoljica, takozvana majuskulna glagoljica. Prva, dakle, glagoljica posvjedočena spomenicima kanona staroslavenskih spisa iz 10. i 11. stoljeća i iz nje se, premda postoje neke druge teorije koje u sustav stilizacije uključuju takozvani troputasti normativ, odnosno troputastu glagoljicu koja bi onda prethodila obloj. Ono što zasigurno danas možemo spomenicima potvrditi je da je obla imala svoje četiri razvojne faze i da je posljednje završila
ohridskom djelovanju, dakle ohridske književne škole, što će reći da s krajem 12. stoljeća i gašenjem, dakle ohridske književne škole, nastavlja svoj razvoj, dakle u ovom kulturološkom smislu spomeničkom, ali i u svom unutarnjem, dakle pismovnom, paleografskom smislu, nastavlja svoj razvoj prema ustavnom, odnosno uglatoj glagoljici, koja je jedno četverolinijsko stilizirano pismo, kojim se dakle nastavilo pisati takozvano meandrirano pismo, kako kaže profesorica Horvat kada je oblikovala računalni fond Alkar povodom pisate obljetnice Alke Sinjske, dakle 2015. godine. Evo, takva jedna meandrirana uglata ustavna glagoljica razvila se isključivo dakle, na hrvatskom, nećemo reći hajde nacionalnom, ali kulturnom tlu. I nastavlja ovdje živjeti u svome tisućgodišnjem kontinuitetu, premda od 1905. kada je otisnut posljednji glagoljični misal, takozvani pažični misal u drugom izdanju, nije izdana nijedna knjiga na toj glagoljici, dakle uporabne vrijednosti, makar ona bila i liturgijskom knjigom, ali ona evo nastavlja živjeti preosmišljena, prepodirana i to možemo zahvaliti opet ponajprije jezikoslovlju, odnosno paleografiji kao jezikoslovnoj disciplini koja je u jednom trenutku dopustila da glagoljicu počnemo tumačiti kao pismovni sustav upravo sa smjenom paradigma, kako je nam, od mladog gramatičara, kako su nam nastupili strukturalisti, počeli smo se koncentrirati na sustav, odnosno na sastavnice sustava i strukture i tako se počelo onda promatrati i ovo pismo. Unutar sustava počeli smo generirati, dakle jezikoslovci su počeli generirati ideje kako se to mogla repetitivnost određenih elemenata podvesti pod zajednički nazivnik, može li se oblikovati jedan modul, je li možda izlično govoriti o svakom slovu ponaosob, kakve je ono morfologije, možemo li govoriti o nekakvom sustavu, odnosno strukturi, o nekakvom ishodišnom modulu, dakle jednom deduktivnom načelu kojim ćemo pokušati objasniti čitav sustav i tu nam je onda, tu se nekako jezikoslovlje počelo otvarati, odnosno paleografija se počela otvarati drugim znanostima, ponajprije duhovnosti, odnosno teologiji, književnosti, odnosno lijepoj riječi i drugim paradigmama i počela je simboliku, ponajprije kršćansku simboliku, odnosno svjetonazor Bizanta u vremenu kada je glagoljica oblikovana, dakle polovicom, odnosno u drugoj polovici 9. stoljeća, je li dakle moguće kršćanske simbole, ponajprije križ, krug i trokut, dakle taj nekakav filološko, filozofsko, teološki ključ uključiti u tumačenje glagoljice. Sad se tu pojavljuju neka imena, uglavnom slavista iz vremena, dakle, polovice 20. stoljeća, od polovice 20. stoljeća prema njegovu kraju, koji su u sustavu, dakle u ozbiljne znanstvene analize počeli uvoditi priču o simbolima, dakle kršćanskim simbolima koji bi mogli biti inspiracijom ovoga pismovnog sustava. Tu se javlja kružnica kao simbol Boga Oca, trokut kao simbol Svetoga Trojstva, križ kao simbol muke. Postoje dakle sad varijante, evo primjeri od finskog slavija Černohvostova koji tumači koja su to slova koja počivaju na kružnicama, kvadratišima, trokutima. Zašto nam je to sve bitno? To nas sve veže, upravo to kažem, iskoračujemo iz pismovne jezične stvarnosti u izvan jezičnu stvarnost, odnosno u jednu specifičnu civilizacijsku priču koja je vladala tada u Bizantu, a ticala se upravo vizualnosti, odnosno vizualne kulture. Riječ je bilo o ikonoklazmu, odnosno o borbi ikonomahije, odnosno borbi protiv ikona i Konstantin Čiril bio je aktivnim sudionikom te borbe, što je naravno zalagao se za to da se ipak ikone trebaju štovati, a u tome ga je poticala dakle, njegova štićenica, carica Teodora tadašnja. Sve nam je to važno zato što je to između ostali sve dijelom strukture romana koji se jasni korot koji se naziva As. Evo, inače možemo vidjeti dakle, neke... I koji, ako smijem samo dodati, gospođa Jadranka Zvomislić prevela na engleski i dovršila prijevod ovih dana. I hoćemo li imati sreću da s tom pričom se iziđemo predstaviti u svijet, ovisit će o tome kako ćemo nakladnički do kraja oblikovati projekt, ali projekt koji je ovjeren rukopisom prirodne govornice engleskog govornog jezika i dobre poznavateljice hrvatskog jezika i na koncu poznavateljice teorije koja stoji u pozadini romana jer je stjecajem okolnosti i stjecajem svoje pedantne prirode i sklonosti proučavanju doista izbrusila i izučila. Sretna sam da danas evo imamo priliku i gospođu Jadranku pozdraviti među nama. Zašto smo sve ovo govorili? Dakle, pogotovo ovo što je malo prije Vera spomenula, znači ovim simbolima
dakle trokutu, križu, krugu kao simbolima, dakle temeljnim simbolima kršćanstva. Jedno predstavlja Boga Oca, jedan simbol predstavlja Boga Oca, krug, je li tako? Jedan simbol, križ, predstavlja Boga Sina, odnosno drugu božansku osobu, i trokut predstavlja Duha Svetoga. Meni se čini da si upravo ti u ovom svome romanu ispromovirala, između ostaloga, ima još teorija koje si ispromovirala, ali jedna od važnih teorija koje si ugradila u ovaj svoj roman upravo je ova černohvostobljeva teorija o trima kršćanskim simbolima ugrađenima u vizualni identitet glagoljice. S druge strane, ono što si uzela iz znanstvene paradigme je životopis Svete braće, odnosno žitija Konstantina, Čirila i Metoda. Pa molim te, objasni, znači, kako se to isprepliče u ovom tvom zapravo najvažnije romanu koji se tiče glagoljice i životopisa Svete braće i koji je dobio nagradu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti za književnost 2010. godine, ali tako? Za književnost 2010. a dodijeljena je 2011. Hvala lijepa i osobito mi je zadovoljstvo pozdraviti vas danas, zahvaliti našim domaćinima što su nam otvorili vrata u ovom prostoru koji je prestižan na svaki način, ponajprije na duhovni način. I prije nego što krenem obrazlagati neke detalje vezane uz roman As, zahvaljujem govornicama na prethodnim riječima i na prilici koju su mi ostavile da nas podsjetim na važnost današnjeg datuma. Jedna je moja privatna i osobna vezanost u datum, to je rođendan moga oca. A druga je važna jer kaže ovako: o povlastici glagoljanja koju je papa Inočen IV. Dao osobno senskom biskupu Filipu u pismu od 29. ožujka 1248. godine, često su pisali povjesničari, filozofi i drugi znanstvenici, dakle mi smo se okupili danas na datum kada smo kao narod, kao dio kulturnog identiteta dobili potvrdu kako se glagoljica možemo služiti kao pismom koje je jednako vrijedno kao neka druga pisma, kao latinica primjerice. Kada sam se krenula baviti Azom, krenula sam poput baš neuke osobe pokušati odgovoriti na temeljna pitanja koja su mi se nametala, a temeljno pitanje koje sam si postavljala oduvijek od kad su me pokušavali naučiti služit se pismom je to kako govorimo, kako pišemo, i meni trivialne stvari nikada nisu bile jasne. Na njima sam zapinjam i danas. Primjerice, zašto je slovo A? Odgovor nisam uspjela dobiti kroz svoje formalno obrazovanje. I zašto je abeceda baš sustav takav kakav jest? Zašto primjerice slovo B nije ispred slova A, ili zašto završava slovom Ž? Glagoljica mi je na brojna takva i srodna, zapravo banalna i jednostavna pitanja, dala odgovor koji se nalazi u priči koja stoji iza pisma. I ono što znam i doznala sam i sad bih mogla i potkrijepiti primjerima, mi smo vrsta koja je sklona priči. To potvrđuju i novi mediji. Internet nas je zarazio množinom priča koje su oko nas, ali nisu sve priče jednako vrijedne. A priča o Bogu Kristu je ugrađena u svaki glagoljski znak. Priča o Bogu Kristu se pronosila svakim znakom i tu priču su primali oni koji su bili željni duhovne hrane. Iz tog razloga je glagoljica, držim, to bih sad ipak nagađala i nemam čvrsti dokaz, ali se lako primala, jer onaj tko je primio pismo, primio i vjeru. Onaj tko je primio vjeru, primio i pismo, a pismo se usvajalo pričajući životopis Isusa Krista, odnosno evanđelje je zapisano u svaki znak. Alfabet kao sustav kršćanskih simbola razotkrio se u Azu, na taj način sam ga pokušala prezentirati. Pokušala sam zapravo životopis Svetog Čirila koji je izgradio pisma ugraditi u priču o pismu koje priča o Kristu, onako kako je Čiril pričao o Kristu, pokušala sam pričati o Čirilu. Da svaki znak ponese dio žitja Svetog Čirila, ali na način da ponese i simboličku poruku koju je Sveti Čiril želio poslati pismom.
Primjerice, pismo koje, slovo koje označuje udicu, govori o tome kako je Krist bio ribar ljudi i kako po meni je udica zapravo bila riječ. Riječ kojom se prenosi misao, kojom se prenosi duh i sve ono što je duboko pohranjeno u nama i ono čime želimo povezati druge s idejom koju živimo. Jesam otišla predaleko možda? Ne. Jednako tako sam pokušala se grafički usmjeriti na, kako je profesorica Lukić kasnije pojasnila, jer nisam znala kako se zove, ali to u što sam se pokušala grafički, čime sam se pokušala povezati sa glagoljicom je protoglagoljica. Protoglagoljica, ako sam dobro shvatila, kao kod aviona, bila je prototip. Skraćena ili reducirana vizualizacija onoga što će kasnije dobiti nožice, ukrase, dodatke. Evo, to bi bila protoglagoljica. I protoglagoljica kod Svetog Cirila nije nastajala slučajno. Dakle, ti oblici imaju vizualnu ili likovnu poruku. A treća podloga ili treća razina pisma, prije četvrte, treća, koja me posve začarala i ponijela i zarazila, bila je zapravo numerička poruka koju pismo također nosi. Tek u posljednjih nekih mjeseci ili dva kroz naše zajedničke razgovore i studije dolazimo, a to, o tome ćemo nešto kasnije, do novih mogućnosti tumačenja numeričke ili brojevne vrijednosti glagoljskih znakova. Dakle, imamo, za razliku od abecede, pred sobom pismo koje govori oblikom, koje pronosi priču, koje poučava brojem i koje još povrh svega u sebi sadrži simbol. Simbol koji, kao što znate i sami, simbol bih mogla reći da bi to bio znak ili vizija nečega što ipak ima svoju formu, oblik i što je prepoznatljivo, a u stanju je prenijeti više od onoga što smo mi u stanju izreći jednom riječju, jednom rečenicom, pa čak nekada i sklopovima koji su duži ili broje više rečenica. Sve to možemo jednim pismom i ono što me sada zapravo dovodi u pitanje o nama kao vrsti jest to kako to da mi koji smo u stanju pojmiti ili primati u nekoj ranijoj formativnoj fazi pismo koje je istodobno slovo, broj, simbol, priča, kako to da se danas zadovoljavamo pisati pismo o kojem ne znamo baš ništa, sad mislim na latinicu. Znamo samo to da nije broj, da nije simbol, da ne znamo priču i da je svedena na slovo koje nam zamjenjuje fonem, pa tako u ovim, kako se to zove, slovaricama, kada se uče djeca pisati, A je avion. A zapravo nije avion, kad malo se dublje uđe u tu priču, a je Bog bik okrenut na rogove. Jer je abeceda priča o Bogu biku. I to izvrnutom, okrenutom na rogove. Mi živimo fenomen priče Boga bika koji je okrenut na glavu, na rogove, ne znajući priču o Bogu Kristu koji nas poučava svakim oblikom, svakim udahom i izdahom, svakim simbolom koji je ugrađen u znak, koji je oblikovan rukom onoga koji je znao što čini, koju poruku šalje. Možda samo malo pojasniti još ovaj termin protoglagoljica. Znači, protoglagoljica je zapravo ona glagoljica koja je nama ostala nepoznata. Naime, nama su slavenski izvori koji svjedoče staroslavenski jezik i pismo poznati tek iz 10. i 11. stoljeća ujedinjeni su u takozvani kanon staroslavenskih spisa. Mi ne znamo zapravo kako je izgledala glagoljica u 9. stoljeću. I do nje se dolazi onda rekonstrukcijom. Znači, kao što rekonstruiramo nekakav prajezik koji nije zapisan, na temelju poznatoga, u ovom slučaju poznatih oblika koji su bili izrazito obli, odnosno okrugli, a o njima, dakle, znademo iz niza tekstova koji su kanon staroslavenskih spisa, zaključujemo kakva je mogla biti Konstantinova glagoljica, znači glagoljica prije nama poznate glagoljice, to bi bila protoglagoljica. Ali ti si zapravo sjajno, budući da je ona oslikava cijelu svoju knjigu, sjajno si zapravo dosegnula
tu priču o protoglagoljici kroz likovni izraz, poštujući zapravo još jednu jako važnu filološku teoriju koja spada u tu grupu endogenih teorija. Vera vam je malo prije pojasnila što to zapravo znači. Znači, to je teorija jednog bugarskog slavista Vasila Jončeva i njegove supruge Olge, koja je bila kaligrafkinja i koji su, dakle, utvrdili da se svako protoglagoljično slovo može izlučiti iz praoblika koji se zove mandala ili figurata modul ili rozeta. Vidjeli ste malo prije onu rozetu, zato smo ju tamo stavili. Znači, ta mandala, odnosno ta figurata modul, podijeljena u 8 jednakih trokuta, a da bismo dobili 8 jednakih trokuta, dijelimo ju takozvanim dvostrukim križem, dva put upisujemo Kristov znak u kružnicu i tada, znači, dobivamo elemente trokutaste takozvane glagoljice koja predstavlja praoblik iz kojega se razvila poznata obla, pa onda iz nje uglata glagoljica. A zašto sam se koristila protoglagoljicom? Upravo zbog te zbrke koja se dogodila u razvoju pisma, gdje su se dodavali ukrasi, vjerojatno na te početne oblike koji su funkcionalni, jer najsnažnije prenose poruku. Dobro, to za filologe nije zbrka. Za mene, kao koja sam pokušala pisati roman, pokušala sam zapravo očistiti osnovnu strukturu od svih budućih, kasnije dodanih ukrasa i doći do onoga što bi predstavljalo prvu poruku ili najsnažniju poruku ili temeljni glas koji je znak trebao slati. Ali si intuitivno, intuitivno postupila, o čemu je riječ? Sad sam čistila. Ako promoviraš životopis Svete braće, znači onda promoviraš i onaj oblik glagoljice koji su oni prvi. Ovo se naziva protoglagoljicom, još se naziva i Konstantinovim autografom. To nisam znala, samo sam htjela čisto polje gdje nema dodatnih ukrasa. Inače, to što profesorica Horvat čini u svojim romanima, sada smo se uhvatili Azar, tu je i Alikot, tu je i Vilikon, tu je i Auron, dakle roman o Zlatnom rezu, još Pismo u pismu, su autor su Sirenom Vrken, či sve su to dijela, a kasnije i projekti poput novog glagoljičnog fonta, računalnog, pa murala na Ekonomskom fakultetu, koje su kasnije književni znanstvenici nekako pokušali podvesti pod neku paradigmu. Glagoljica se tu pokazala vrlo zahvalnim modelom, jer je na neki način, mogli bismo reći, autorici poslužila kao, a i profesorica Lukić to uvijek ističe u svojim radovima, dakle znanstvenim radovima koji se tiču ovih novih simboličkih tumačenja, odnosno novih jezično-kulturnih paradigmi, dakle, pokušali ste ju prihvatiti kao jednu vrstu ograničenja, onako kako to čine u Lipovci, dakle u onome pokretu, takozvanoj radionici potencijalne književnosti. Danas je s nama tu kolegica mlada Ivana Buljubašić, koja je o tome napisala također u svoj autorski jedan znanstveni članak, gdje se pokušavate, odnosno onako kako su to u Lipovci činili, budući da su, dakle, po prirodi stvari bili i matematičari i književnici, dakle, pokušali su oblikovati jednu arhitekturu s potencijalnim ograničenjima, odnosno jednu igru romanesknu, dakle, koja će na kraju ponuditi jedan književni proizvod koji u sebi sadrži mnogo, mnogo drugih upisanih kodova i potreban jedan obraženi čitatelj da bi to mogao pratiti. Mogli bismo reći da je glagoljica onda i danas među nama ovdje jedna četvrta predavačica, kao što je u Azu ona u principu jedan junak, premda je Az, dakle, podijeljen formulom božanskog tetrakisa na 4, dakle, pripovjedne struje. Da, možemo, evo, samo da idemo sad na evo ga, ovdje smo. Na A. Dobro. Onako kako to čini glagoljica, dakle, svojim trostrukim kodovima i, dakle, ovom vizijom, dakle, likom križa i svojim leksičkim imenom i svojom numeričkom, odnosno brojevnom vrijednosti i kasnijem, dakle, ovim modelom iz kojega se izlučuje svako ponaosob slovo, pa tako i ovo, dakle, kružnica kao početak figurate modul, odnosno mandale i rozete. Glagoljica je, dakle, dio strukture, odnosno kompozicije ovoga romana, dijelom je onaj vodič, dakle, kroz koji razumijevamo ovo, dakle, romanesno tkivo, odnosno sadržinu, dakle, sam tekst, odnosno radnju, fabulu, a istovremeno je i
Dakle, postoji jedan znanstveni upliv na kraju kada nudite slovari, odnosno jedan pravi azbukivinjak, kako bi rekli glagoljaši, u kojem se svako ponaosob slovo tumači, upravo ovom jednom poredbenom paradigmom uvažavate, dakle, i dosege gramatologije kao opće znanosti o pismu, trudite se, dakle, podvesti glagoljicu pod povijest alfabeta uopće, jer azbuke su sustavi, dakle, koji nalikuju alfabetu, pa kako to sve skupa funkcionira? I želim upozoriti čitatelja da smo mi bića koja mogu koristiti složenije sustave pisama nego li je abeceda. Mi to ne koristimo, ja ne razumijem zašto u 21. stoljeću ne koristimo one naše sposobnosti koje smo već baštinili i kojima nije potrebno puno kako bismo ih ponovo oživjeli i možda još i razvili dodatno. Jer mi to možemo. Eksperiment glagoljice koji je živio na ovim prostorima pokazao je kako mi to možemo. Kao bića možemo, u stanju smo koristiti sustav znakova koji su istodobno i slova, i brojevi, i simboli, i grafemi, koji se mogu spajati. Novo otkriće mi je da je glagoljica pismo sa najvećim brojem ligatura, vjerojatno trenutačno poznatih, dakle glagoljica je i glazba u tom slučaju. Ligaturama se služi glazbeni sustav. Glagoljica posjeduje toliki veliki broj prijedloga kako spajati znakove kako bi se ubrzalo pisanje, da ja u tome vidim glazbu. Jer onaj tko je glazbeno pismen i glazbeno nadahnut može dobro i likovno istodobno, može lijepo spajati znakove i dodjeljivati im nove uloge time što stvara nove oblike. Takve nove oblike smo islikali, mislim nove oblike, ligature smo islikali na Ekonomskom fakultetu u Osijeku i pokazalo se kako one doista funkcioniraju kao slike, kao meandri u kojima riječi i studenti koji promatraju te ligature ili riječi uče iz prostora. Htjeli ili ne htjeli, prisiljeni su, danas su prisiljeni prolazeći prostorima Ekonomskog fakulteta, prisiljeni su naučiti iz ligatura ono što je njihova poruka, pa je poruka jedne ligature vrt, treća govori broj, plod, vrt, dobro jutro ljudi, probudite se ljudi i tako dalje. To je zato što znači je glagoljica pismo visoke razine likovnosti. To je zbog toga. A moram malo obraniti latinicu u ovoj priči. Znači ta priča i o bilo kojem pismu uopće na svijetu, kada promatramo povijest pismenosti, možemo reći od onih piktografskih sustava, od trenutka kada je prethistorijski čovjek počeo pisati, a pisao je tako što je crtao, slikao ono što je uspio vidjeti oko sebe. Zato je slika prvo pismo. I zovemo je piktogramom, odnosno piktografskim pismom i danas ga koristimo, iako koristimo i fonetska pisma. Onda se ta slika schematizira, pa dobivamo ideografsko pismo. I tek onda, znači, kada prolazimo taj prethistorijski period, dolazimo u jednom trenutku do veze, jake veze između pisma i jezika. I dolazimo do procesa koji se zove... Sve je u obrani korektno, osim toga što se mi i danas služimo latinicom i meni je nedopustivo da ja kao doktorica znanosti, neovisno o tome što su to bile ekonomske znanosti, ne znam da je iza latinice, iza priče o latinici Bobik. To je propust sustava obrazovnog, također moj osobni propust, ali to se ne bi smjelo događati u uljudbi koja se tim pismom danas služi. U pozadini svakoga pisma je Bog. Ovisi o tome što je određeni kulturni krug ili ne, držao ili kako je Boga doživljavao. Prethistorijski čovjek je u onoj životinji, u onim tamo bivolima ili ne znam što, koje je crtao, vidio Boga. Tako su i Feničani koji su izmislili alfabet su vidjeli u biku svoga boga kojemu su se klanjali. Ali ja sam koga to želi znati u 21. stoljeću i ne dobiva to znanje u formalnom obrazovanju.
E, to je meni problem. Da, što, izgubila se ta veza, upravo to. Izgubila se to, veza. To se semiotički može tumačiti između ovih načina. Ali mi smo dužni reći, to je mladost. Da, da. Pa i dalje sa što je to akrofonetsko načelo, učimo slovo A. Ne mogu prihvatiti da je A avion, nikako. Da, da je B gubamara, još manje. Trebalo bi naći neku riječ za Boga Bikana. Ali hoću reći, mi o tome trebamo razgovarati jer se latinicom služimo, koristimo se. Po meni, da, možda je glagoljica imala sreću što smo ju u jednom trenutku izdali, napustili. Zašto? Jer smo ju sačuvali. Ne znam kako bi izgledala da smo se njome bavili. Bojim se da bismo i nju možda okrenuli na glagoljice, ali ovako, došla je u trenutku kada je 21. stoljeće znanost ipak razvila u nekom obimu, otvorila nam prostor razgovora, pa i osvježavanja nekih znanja koje nam pripadaju i držim da nam je to dužnost, čak poslanje. Osvrtati se na to što imamo u posjedu i to što baštinimo i posjedujemo propitivati, otvarati nove spoznaje, nove oblike. Zašto ne bismo uljepšali latinicu ili je osvježili informacijama koje bismo, dakle ne podacima, nego informacijama koje bismo ponudili nekim novim mladim kreativcima. Ali Konstantin se između ostaloga ugledao i na latinicu, jer Konstantin je jedan od najvećih filologa i filozofa svoga vremena, zato i nosi taj časni naziv filozof. On poznaje brojna pisma i brojne jezike i znade da na početku svakog pismovnog sustava stoji znak za Boga. Kod Egipćana je to sunce, kod Kineza, Japanaca isto sunce, evo kod, znači, Feničana je to njihov Bog. I on onda izrađuje sustav pismena koji svjedoče kršćanstvo i prirodno na prvo mjesto stavlja simbol Boga, ali ne samo na prvo mjesto, on u cijeli sustav ugrađuje kršćanstvo Boga i na taj način, dakle na taj način u odnosu na sve njih napreduje, dakle stvara jedan inteligentan, trostruko kodirani sustav koji je u mogućnosti, kao što si rekla, jako puno toga. Možda da odemo sada do vektorskog sustava, kada pričamo o sustavu, ili prerano? Nije prerano. Možda da samo pokažemo, evo što nam se u našim zajedničkim razgovorima i propitivanjima glagoljice, eto, možda potaknuto čak i Alkarom, još kasnije, pokazati evo, vektorsko tumačenje glagoljice, ali ako možemo doći do one tablice, još dalje. Naprijed zapravo. U Vilijunu, kada smo kod Vilijuna. Do magičnog kvadrata. Ovo smo već sve ispričali, ne bih se to puno ni zadržavala više. I vrijeme odmiče. Imam čast i zadovoljstvo pozvati vas već evo sada, nismo još se ni rastali, a već vas pozivam na novo događanje. 22. travnja u 19 sati na Ekonomskom fakultetu u Osijeku predstavlja će se novi roman Vilijun. U Vilijunu između ostalih, evo to su prostori Ekonomskog fakulteta, oslikani Alkar, računalni fond, promatrajući ga uočili smo nešto što se inače ne vidi u slovaricama ili azbuk vidnjacima, a to je, inače su popisi azbuke dani tako da su svi znakovi jedan ispod drugog, u nizu, i ne vidi se... Radikatski, da. Kako? Radikatski. Da. E, ako može baš malo dalje reći. Mislim da smo neke danas... Evo, to je tu. Dobro. Jel imamo, ajmo vidjeti na ta stranica, ima i još jedan stav. Evo. Ako se glagoljski niz zapiše po numeričkim informativnostima koje nosi, razdijeli su jedinice, desetice i stotice, može se uočiti nešto što se zapravo ne može vidjeti kada je zapisan tako da su svi znakovi jedan ispod drugog. A to je da u prvom vektoru ili u prvom stupcu, u prvom vektoru ili u prvom stupcu, možda se to još i ne vidi toliko jako koliko se vidi u drugom vektoru ili drugom stupcu, da je broj 2 ili slovo koje nosi oznaku broja 2, buki, istodobno i bog, nalazi se iznad oznake za 200, koje je oznaka za fonem s, koje je i slovo i riječ.
Da. A i slovo znači pisano velikim slovom kada predstavlja logos, odnosno drugu božansku osobu, to je isto i dakle na drugome mjestu u glagoljici kada predstavlja buki koje dolazi od, svima vam je to vjerojatno poznato, bukve kao pismovnog materijala, odnosno jednog od prvih pismovnih materijala, kore bukve na kojoj se pisao. E sad, to bi filolozi možda zvali jednačenje po fonemnosti ili po fonemu, a ja bih nazvala jednačenje po prvoj znamenci. 2, 20, 200. Nije slučajno, ne može biti slučajno da je i pod 2 i pod 200 i riječ, i slovo, i Bog. Znači da je Konstantin imao poruku koja je zapisana i u svakom vektoru koji bi se dali dalje tumačiti, u svakom vektoru za jednačenje po prvoj znamenci koju vektor nosi. Inače, novo je dakle, to vektorsko tumačenje, profesorica Lukić ima i tumačenje prema Pitagorejskoj, dakle klasičnoj numerološkoj školi, postoje još neke druge, kabalistička, čak sam se i to jednom prilikom bavila, prema Pitagorejskoj recimo ide princip Pitagorejskog trikakisa, to je onaj poster koji smo malo čas vidjeli, dakle onaj križ s četirima glagoljičnim slovima, a isto znači, je zanimljivo. Znači, as plus buki plus vjedje plus glagoljon je iše. Dakle, as je jedan, buki je dva, jedje je tri, glagoljon je četiri. Znači, jedan plus dva plus četiri je deset. Za pitagorejsku školu, dakle, božanski tetrakis savršen broj, odnosno, u božanskom tetrakisu oni gledaju Boga, je li tako? On je simbol božanstva. I mi smo uspjeli istumačiti glagoljicu zapravo čak i prema tome principu, prema tome kodu, jer se pokazuje da, dakle, da ako uključimo ne samo numeričke oznake, nego ako uključimo imena koja nose dakle, ta slova, dolazimo opet do poruke o tome kako je onaj tko je opismenjen, da tek on može reći kako je dobro živjeti na zemlji. Pazite, u 9. stoljeću netko utka u svoj pismovni sustav poruku. As, buki, vjedje, glagoljon, dobrije, jest, živjeti, cijelo, zemlji iže. Ili ti, ja koji poznajem slova, kažem da je dobro živjeti na zemlji veoma. Ili, ako izuzmemo ovo slovo i zamijenimo ga s Bog, kažemo ja koji sam spoznao Boga, jer buki je istovremeno i Bog, mogu reći da tek tada živim dobro i ispunjeno na zemlji. I postavlja se pitanje obrazovanja pojedinca koji je bio u stanju izgraditi ovakav sustav pismena, koji je potkovan i znanjima matematike, filozofije, teologije, lingvistike, likovnosti, pa na koncu i onog što bi se ja usudila reći jezikom ekonomiste, semiotičkog marketinga koji komunicira na način da poruku prenosi znakovima tako da usustavljuje određeni perpetuum mobile. Tko primi vjeru, primio je pismo, tko primi pismo, primio je vjeru. Mi za sada ne posjedujemo takve oblike učenja, neovisno o tome što se služimo pametnim napravama i pamet nam očito na izvjestan način ostaje negdje po strani, dajući, a dajemo joj prednost tako što ih zapravo te pameti imamo u spravama koje nosimo za se. Postoji još jedna važna stvar. Nije samo ovo što si ti nabrala, znači će puno slojeva koji se nalaze u svakom pojedinačnom glagoljskom slovu, prošli su ti slajdovi, velika nam je prezentacija pa se teško ovo mijenja. Naime, Konstantin Ćiril vodi računa o tome da dolazi među Slavene koji su prije kršćanstva imali svoje religije, svoja vjerovanja, štuju Boga Peruna, štuju Boga Velesa, ne znam, niz drugih bogova. Kako božanstva mogu izraziti simboli? On simboliku, znači, tih bogova praslavenskih, i ne samo njih, nego i onih koje zovemo praindoevropskima, koji su zajednički cijeloj praktično našoj evropskoj kulturi i onoj... Pa božanstva mogu izraziti simboli? On simboliku, znači, tih bogova praslavenskih, i ne samo njih, nego i onih koje zovemo praindoevropskima, koji su zajednički cijeloj praktično našoj evropskoj kulturi i onoj
tamo skroz do onog Turkmenistana kineskog, je li tako? Znači, duboko u Aziju, čak i te simbole ugrađuje u svako pojedino glagolsko slovo. To je nevjerojatna zapravo darovitost i nevjerojatno poznavanje povijesti pisma i povijesti kulture, da to troje možete tako uspješno sljubiti, da istovremeno simbol za Boga Peruna i simbol za, dakle, Boga Oca. A sve prolazi kroz filter autora, dakle, povijesno ovjerenog autora toga pisma, a to je intelektualac bizantskog kalibra, odnosno Sveti Konstantin Ćiril, da, Pruga, ali mislim sam baš i takvog svjetlanog kalibra kao na nekoliko polja. E, a sada, isto, možda u zaključku je dobro još jednom ponoviti nekako krovno sve ovo što su sada profesorice isticale, da je u principu činjenica, dakle, dugujemo nekim znanostima kao što je semiotika, kao krovna, opće znanost o teoriji znakova, dugujemo je mnogo, dakle, da mi znanstveno možemo uistinu poći u te tumačenje, dakle, nove jezične... Moram nešto reći, dugujemo i kroatistima i slavistima da su sačuvali znanja o glagoljici i mislim da je iznimno bilo teško, meni su ta znanja bila dragocjena, sačuvati tu vrstu informacije koja nije široko popularna, koja je teško prohodna, koja je teško razumljiva, pokazali ste se pravim rizničarima. Evo. Sačuvali ste blago, e sad mislim da nam je svima posegnuti za onim što je trenutačno zapravo moderno, a to je pokušati prevesti vaše radove u što većem broju na engleski i iz kruga slavista izići u jedan globalni intelektualni krug, jer je zapravo strašno da o glagoljici znamo samo mi kojima je ona namrijeta i nužno nam je napraviti korak izvan, svi mi, dakle svi koji smo se bavili, ja ovako amaterski i sa željom da ju proučim i naučim na tragovima i na znanjima koje ste vi sačuvali, ali bez izlaska na globalnu scenu bojim se da tim pismom nećemo uspjeti napraviti ono što su Englezi napravili egipćanskim hieroglifima. Pa čak i sa runama. Pa i sa runama. Imamo vrijednost koja je zatamničena unutar naših granica i tu, ako te tamnice mi sami ne otvorimo... Ajde, sigurni smo, zahvaljujući vama, da možemo tumačiti danas kao što kaže profesorica Lukić, kao simbol, možemo ju tumačiti kao ikonički znak, možemo ju tumačiti, dakle, kao indeksne znakove i uistinu, dakle, razvijati paradigme svestrano, dakle, i prema književnosti i prema novim znanstvenim jer ona radovima. Jeste zapravo temeljno jezični znak, a svi jezikoslovci znaju onu desu sirovu teoriju o planu izraza i planu sadržaja. I znači, dok je svijeta vijeka, tako ću slobodno reći, mi ćemo biti sposobni puniti ovaj dio koji se odnosi na plan sadržaja. Zato mi sada možemo se na taj način igrati, ti se možeš igrati, jer možeš puniti plan sadržaja toga znaka. Ne možeš pa kad ste vi rizničari bili ti koji ste se čuvali. Izgled, ali možeš puniti plan sadržaja. I samo ja znam da ti da moraš ići, samo još jednu rečenicu, ne bih htjela da zaboravimo Auron. Jer, samo jednu rečenicu, znači, pa, riječ je o romanu u kojem glagoljica sada doista... Dakle, živi u znanstveno umjetničkoj paradigmi čak bliže nego u Azu, jer to se i formalno vidi, znači, iz samoga teksta. Osim toga, ti u Auronu pokazuješ kako je glagoljica između ostaloga oblikovana prema tome kodu ljepote. A znademo da je Auron zapravo naziv za zlatni rez, odnosno za kod ljepote, koji znači se nalazi u svemu stvorenome, od zrna prašine pa do zvijezda, je li tako? Tako je, da. I margina nam u tome mnogo pomaže. Baš u tome romanu nalaze se margine kao, znači, u mnogim znanstvenim knjigama na kojima se dodatno, znači, onaj tekst koji je nekakav beletristički puni nizom informacija koje, znači, upućuju na glagoljicu u različitim njezinim aspektima. Dakle, na njezinu povijest, na umjetničke kodove, na sve moguće istraživače u okviru hrvatske i slavenske filologije. Šansku ploču, kao Auron tumačite, odnosno vatrezni koncept.
Pa evo, to je ta ljubav, odnosno fasciniranost. Pretpostavljam, u mojim godinama baš i nema više puno od tih fenomena koji me mogu tako zadiviti, a da za njih nisam čula. Glagoljica kao fenomen koji ne da me samo zadivio, nego me privukao na način da sam ga željela dubinski istražiti i upoznati, nametnuo se u ostalim tekstovima. Jer ta asocijativnost, ako je velika tema u pitanju, a ja ne bježim od velikih tema, prije ili kasnije dovede do glagoljice. Do formata zlatnog reza, do koda ljepote koji je upisan u glagoljičke znakove, do rozete ili do mandale, ovisno o teoretičarima koji su tumačili glagoljičke znakove, pa do oblikovnosti koja se pojavljuje u novom dobu i koja glagoljicu koristi kao medij za slanja poruke o kulturnom identitetu koji živimo. A reci mi, kako si uspjela Kublaja Kana i Marka Pola povezati s glagoljicom? Ako mogu sad dobiti magični kvadrat broja 12. Znate što, nekako mislim da je doista Božji dar kada, pa ne mogu reći da to iznenadite sami sebe, nego kada se osjetite izvorom koji je iscrpljen, a iz tog izvorišta poteče neka druga voda. Magični kvadrat broja 12 koristila sam u romanu Vilikon kako bih ga koristila kao projektno polje po kojem se šetaju Kublaj Kan i Marko Polo, gdje Marko Polo Kublaj Kanu pripovjeda o kraljevstvu hrvatskom, govoreći mu o nevidljivim ženama, to su vile u koje su naša etnografska građa i baština. I u Vilijunu dogodilo se stjecajem okolnosti da sam ove godine bila u Šibeniku pozvana na tragu Vilikona, na kongres koji je organizirala udruga Putevima Marka Pola, jer se u posljednjih 8 godina revitalizira put svile. I dogodilo se okupljanje u kojem je bilo 20-30 poduzetnika, ne samo iz Hrvatske, nego iz Jadransko-Jonske regije. I tu dobijem poticaj i poziv da ispišem Vilikon, ali iznova. I to stvarno trebate biti ludi da svoj tekst vlastiti još jednom ispišete. I dobro, odlučen se može, ispisat ću ga, ali se neće zvati Viliko, nego će se zvati Vilijun. Neću se odreći vila kao naše baštine, ali ću pokušati ovaj put združiti Marka Pola kao tvorca riječi milijun, a milijun je 10 na 6. Pokušat ću ga združiti sa Kublaj Kanom na način da Marko Polo i dalje traži od Kana dopusnicu povratka u kraljevstvo Hrvatsko. Mora Kanu reći zašto je to važno, da bi se on uopće vratio u kraljevstvo Hrvatsko. Ali tako da istodobno Kanu pripovjeda o Hrvatskoj i o Kanovu carstvu koje Kan ne pozna. Kan ima 80 godina, vremešan je, trom je, on ne putuje, ali treba oči i uši pripovjedača, to je Marko Polo, koji je mobilan, okretan, pokretan i koji poznaje i put svile, kopneni i morski, i Kanovo carstvo. I on pripovjeda Kanu tako da na svakom polju putuju njih dvojica po redovima magičnog kvadrata. Kada dođu na polje 3, Marko Polo govori 3 leksikonske natuknice o onome što Kan mora znati. A na polju 3 Kan mora znati o 3 domovine Marka Pola. To su Korčula, Šibenik i Venecija. Onda se pomaknu dalje. Dođu na polje buki, slovo ili polje 2. Ono što je za Marka paradigma njegova života, što je prvi imperativ, to je putovanje. Marko Polo na polju 2 Kublaj Kanu priča o 2 puta, morskom i kopnenom putu svile. Zatim se pomakne na polje 7 i govori o svom budućem životu koji će morati proći na 7 postaja morskog puta svile. Njih dvojica onda malo putuju po Kanovom carstvu, pa se pomaknu svi na red 2 i dolaze na polje 8, gdje ponovno priča teče, ali ovaj put je priča osim brojevima ispunjena i značenjima, simboličkim značenjima magičnog kvadrata broja 12. Kao što vidite, u središtu magičnog kvadrata broja 12 nalazi se ono što je ključ, pa i naše današnje komunikacije, a to je govorenje ili glagoljanje. A glagoljanje je glagol, asocira na glagol, na radnju, na pokret, na govor, na koncu i na glagoljicu. I kako god iščitate
magični kvadrat broja 12, on nosi određenu simboličku poruku glagoljičkih znakova koji su u stanju komunicirati ne samo brojem, nego i simbolom. Istovremeno. Trostruko. Ako gledate dijagonalu, zbroj po dijagonali je 3, 4, 5, 12, 7, 4, 1, 12, 5, 4, 0, 12, 2, 4, 6, 12. Zato to je magični kvadrat broja 12. A naša uljudba je određena brojem 12. 12 apostola, 12 mjeseci, 12 razno raznih dijelova koji nas čine uljudbom koja je određena brojem 12. Umnožak je svetoga broja 3 i zemaljskoga broja 4. Da, numerolozi bi sada rekli da iako si u broju 12, da si zapravo u broju 3, koji zapravo s ovom svetošću otkriljuje cijeli srednji vijek, je li tako? Pa nije onda neobično što je i glagoljica tripartitno kodirana, što se taj broj 3 i kao 3 različite, ne znam, simbola, kruga, crtice, trokuta i tako dalje pojavljuju u svakom pojedinačnom slovu. I na koncu kvadrat je to oblika 3 puta 3. 3 reda i 3 stupca. I to htjedoh reći, u Vilijunu je izvor progovorio sam, bez da sam mu pomogla govoriti, sam tako što sam uključila glagoljicu. I nova priča se rekonstruirala, ona će biti između ostalog ispričana uz pomoć nove tehnike, a to su QR kodovi ili kodovi brzog odgovora, gdje će čitatelji uz pametne telefone moći pratiti neke druge sadržaje, a to ćemo, ako bude bilo volje, uvjeta, vremena i sreće, 22. travnja na Ekonomskom fakultetu. Budući da smo prekoračili već onih zadanih sat vremena, naglagoljali smo se, mogli bismo mi tako ujutro glagoljati. Zahvaljujem vam što ste sudjelovali u ovoj večeri nekakvog simboličnog završetka mjeseca hrvatskog jezika, koji je započeo tamo još 21. veljače, danom materinskog jezika, i onda je svoj vrhunac doživio tjednom hrvatskog jezika, odnosno danima hrvatskog jezika od 11. do 17. ožujka, koji je zapravo još 1997. godine službenima proglasio Hrvatski sabor, sjećajući se nakon 30 godina one poznate deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog jezika. Koja je bila potpisana, dakle, 17. ožujka 1967. godine. I ja bih zahvalila svima vama što ste odvojili vrijeme, što ste našli sluha, volje i poticaja danas nam eto pružiti priliku da vam iznesemo naše intimne i javne razgovore koje vodimo o glagoljici i uz glagoljicu, a posebno bih zahvalila čuvaricama i rizničarkama našeg blaga koje je glagoljica, što ga čuvaju i što ga nesebično darivaju svima nama, pojašnjavaju i ne odustaju od ljubavi prema glagoljici. Odjel za hrvatski jezik u dobrim rukama. Dakle, budući da smo ovu našu večerašnju priču i naše druženje započeli molitvom, ja ću završiti staroslavenskim. Slava Vavišnjih Bogu. I hvala vam.